ajde krivo shvatiti moju izjavu, ništa nismo učili što nije bila naša zadaća. To smo mi morali napraviti, htjeli, to je naš dio posla. Hvala lijepo. U prigodi 85 godina djelovanja DVD-a Lužari, uručit ću predsjedniku zahvalni čusto priznanje za dugogodišnji rad, odnosno za iznimna doprinos u vatrogastvu, provođenje na zaštitu i tako dalje. Evo, neka stoji na vašem zidu, u prostori DVD. Dobrovoljno vatrogasno društvo Lužani također dodjeljuje priznanja za poseban doprinos razvoju vatrogastva i zaštite od požara i to načelnik općine Orjevac gospodinu Antunu Paveliću. Znao sam za paketu, a nisam znao za ovo, nije trebalo, ali je drago mi, hvala lijepo. I mala digresija, kad sam došao u Zagreb, u srednju školu, popis učenika A, B, C, onda je bilo i D, sad to više nažalost nema, prvog razreda, onda je odmah pisalo Antun Prekriženo i neki makom pisao Ante. Pardon, da, Ante i Paletić je bio L, pa tako se najbolje sam Antun Paletić. Ja ću samo kratko, sve vas najsrdačnije pozdravljam, ugodno ste me iznenadili, hvala vam. Željko.
zajedničko društvo Graničar Bužani. Njega nema. Evo, molim predstavnika DVD-a da je